твой загрляй. Uronivši u tvoje spokojne oči, zatečena mirom koji sijavaju, pomislim kako širinom duše možeš upiti vodopade i potoke sa planete, kad bi mirno trepnuo. U tvoj pogled stane čitav svemir, koji želim dotaknuti, ljubeći se s tobom, svjesna da se prebrzo budim u svjetovima kojim zapravo ne pripadaju. Dok ti ruke dodirom progovaraju, nude zagrljaj koji na povratak domu podsjeća i budi ljubav, sigurnost i mir. Milijunom boja iz očiju progovaraš da zaboravim vještinu zavođenja učenju vjekovima i da zaspijem na tvojim dlanovima bez suvišnih pitanja, straha i kajanja. Uspavljuješ me riječima kako nijedna kiša ne može saprati moje postojanje sa ruba tvojih trepavica.